Lijep pozdrav i dobrodošli. Gledate još jednu emisiju iz Koristi dan i ovoga tjedna. Naš je gost, stalni gost, komentator, gospodin Hrvoje Marušić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I ovaj tjedan vrlo bogat raznim događanjima, posebno na političkoj sceni, no ništa manje nije bilo zanimljivo i kad su u pitanju razno razna gospodarska događanja, posebno priče s područja financijske politike, mogućih rješenja, koja su vrlo diskutabilna i naravno kako se svi u nas tiču, onda izazivaju najviše pažnje. No ja bih ovaj naš današnji razgovor započeo ipak s najavom dolaska nekoliko hrvatskih ministara u Split. Kako je najavljeno, bit će to jedna mini turneja po većim hrvatskim gradovima. Evo, Split je na redu, kažu, među prvima. Jedan roadshow se to zove, znači približavanje građanima u pokušaju da se u izravnoj komunikaciji odgovori na nekakva pitanja koja interesiraju sve ljude koji žele nešto investirati ili im jednostavno nije nešto jasno po pitanju najavljenih investicija, izmjena zakona i svega ostaloga što prati svakodnevni život u Republici Hrvatskoj. Kako gledate na ovaj pokušaj novog načina, poznatog inače u svijetu, komuniciranja hrvatske vlade i građana Republike Hrvatske i što očekujete uopće od ovog dolaska gotovo jedne trećine ministara u Split? Pa mislim da je to vrlo dobar potez vlade, da je to približavanje vlade narodu, šta treba raditi i takve, kako ste rekli, road show treba raditi, to je jako dobro. Naime, ljudi su željni vidjeti iz prve ruke informaciju, dobiti možda ne baš ono što se kaže široke narodne mase, ali u ponedjeljak ujutro na Ekonomskom fakultetu to će biti jedan vrlo interesantan skup i mogu reći po prvi put da se nešto tako u Splitu uopće događa, gdje stvarno pola vlade izgleda da će doći gore u Split. Mi kao HUP smo i dio te priče, naravno. Tako da ja očekujem da će biti vrlo interesantno, očekujem da će biti dobro, da će biti otvoreno, iskreno, da će biti prava pitanja. Zamišljeno je da se to radi u dva dijela. Jedan dio je prezentacija tih ministara, njihovih programa, a drugi dio će biti nekakve radionice gdje će sudionici moći postavljati pitanja i sve ono što uz to ide. I stvarno mislim da bi to trebalo biti jako dobro i da bi to trebalo biti pravilo da sigurno svaka tri mjeseca određeni dio ministara, naročito onih najinteresantnijih, obađu Hrvatsku i da ne komuniciraju samo s ljudima, s poduzetnicima preko medija, već da stvarno mogu razgovarati sa narodom koji ih je uostalom birao na ta mjesta. Da, dobro, imate li kao uspješan poduzetnik, kao poduzetnik, ali kao predsjednik Hrvatske udruge poslodavaca za Dalmaciju neko pitanje koje pripremate za naše ministre? Ne znam, najavljeni su ministar gospodarstva, ministar uprave, ministar čega više sve ne, ministar poduzetništva i obrta, ako se ne varam, isto tako je najavljen. Mirano Mrsić isto će biti tako. Ja bih volio da Slavko Linić dođe malo, recimo. Ja sam ga baš imamo željen. Neku poluinformaciju da bi ja trebao biti ja mislim da bi trebao financije. Biti, ja bih volio da bude ministar Linić. Imate Liniš pitanje tu za ministra financije? Imaću ga sigurno, ali to ću ostaviti za ponedjeljak, za kad se nađemo tamo, da ne otkrivam sve karte sada, ali šalu na stranu, ali mislim da je ovo stvarno dobro i mislim da je ovo u redu i da bi svaka tri mjeseca, ponovo kažem, ovakve stvari trebalo raditi jer ovo je u biti približavanje te vlasti koju je narod izabrao, dakle niko nam je nije postavio, narod je birao ovu vlast, da ta vlast isto na taj način otprilike se približi narodu, bar nekim iz naroda, ne mogu svi biti, ne može cijeli Split biti tu, i da se može malo porazgovarati na teme koje tište i poduzetnike, gospodarstvenike, ljude uopće koji da misle da imaju što reći. Imate li vi osjećaj ili je to samo moj nekakav subjektivni pristup tom predmetu, odnosno cijeloj situaciji? Ministri nisu baš tako često u drugom hrvatskom gradu po veličini i u Splitu. Dosta su rijetke te njihove posjete, izuzev nekih. Jako rijetke, zato kažem ovo je pozitivan pomak i ja ne znam zašto se oni ustručavaju dolaziti među ljude, ali evo sad ta kritika moja u biti otpada, da pače, evo ja im sad javno kažem da je to dobro, da je to nešto što je pozitivno, nešto što bi se trebalo događati češće i stvarno smatram da je to dobro i da
da to jednostavno je nešto što doprinosi komunikaciji. Mnogi problemi proizlaze iz nedostatka komunikacije. Dakle, Slavko Linić je primjer toga koji nešto kaže, bubne pa ostane živ i onda on dalje iz toga se koprca kako zna i umi. Jednostavno, jedan dijalog na ovaj način mislim da bi mogao jako, jako dobro doći. Dobro, kad ste već toliko dirate i spominjete vašeg najdražeg ministra, ministra financija gospodina Slavka Linića. Kako komentirate ove njegove posljednje najave da će ukinuti minus po tekućim računima najviše do, odnosno on će moći biti maksimalno do iznosa jedne mjesečne plaće, rok za zatvaranje više od tog dozvoljenog minusa je do kraja godine. Kako komentirate to, pa čak i najavu da će pokušati zakonskim rješenjima ograničiti visinu kamate na stambene kredite. Je li to njegov pokušaj da se izađe u susret građanima, njegova socijalna osjetljivost ili pak možda nerazumijevanje financijskog tržišta, pravila igre na financijskom tržištu, jer čini mi se da su banke dosta ozbiljno shvatile ove njegove najave. Banke traže rasprave stručnjaka, okrugle stolove, a ja iz svega toga iščitavam malo kupovanje vremena da bi se zauzele pozicije za, uvjetno rečeno, nekakav kontranapad. Pa sve troje ovo što ste vi rekli ste u pravu. Dakle, ja vjerujem u dobre namjere našeg ministra financija Slavka Linića. Ja ne vjerujem da on to radi zlonamjerno i ta njegova namjera u korijenu je dobra. Međutim, nespretno, vrlo nespretno provedena, vrlo netransparentno, vrlo neeuropski, netržišno. Jer, naime, Linić opet, ja sam to već nekoliko puta rekao, bio bi dobar vjerojatno ministar u vrijeme dogovorne ekonomije, on bi se tu vrlo dobro snašao gdje su mu nekakvi parametri zadani. U tržišnom gospodarstvu nema zadanih parametara, već jednostavno sve je stvar trenutka, pa dobrim dijelom i sreće. Naime, ovo limitiranje minusa na tri plaće, odnosno smanjivanje na jednu plaću, jednostavno neće polučiti nikakav efekt, osim što će šire pučanstvo totalno izluditi i ponovo ih dovesti u situaciju da moraju rješavati neke administrativne ludosti, baš kad tako moram reći, jer ako znamo da je kamata na okvirni taj minus nekih 11%, ako znamo da za to pretvoriti u kredit treba svi ti ljudi otići kod javnog bilježnika, da svi ti ljudi moraju sklopiti novi ugovor sa bankom, moraju dakle izgubiti dan ili dva da to sve riješe, da bi im kamata na nenamjenski kredit bila oko 10%. Prema tome ja ne vidim gdje je tu nekakva razlika velika u okvirnom minusu, dakle u tri plaće minusa ili u nekakvom kreditu koji će biti nenamjenski, kad plate troškove obrade kredita, sve kad naprave, doći će na isto. Prema tome, nije dovoljno imati dobre namjere, treba imati i način kako taj problem riješiti. On je locirao problem, on je evidentirao da je to problem, ali on ne zna riješiti taj problem. Taj problem se tako neće riješiti, on će samo ove ljude izludit koji su sami po sebi nervozni i grintavi, da tako kažem, jer su s tri plaće već u tog minusu. Niko tri plaće u minusu nije zato jer mu se hoće, nego zato jer mora i jer ga je situacija prisilila na to. Nevolja ga je prisilila na to. I to je bio najjednostavniji način. I sad takvog čovjeka tjerati još po bankama, po javnim bilježnicima, da od njega rade tamo, da ne rečem šta, krnju, to jednostavno nije normalno, nije u redu, nije dobro. S druge strane, kad je rekao da će kamate na stambene kredite ograničiti na 5%, u tržišnom gospodarstvu gospodin Linić mora znati da to ne postoji, da se to tako ne radi. On ne može zabraniti veću kamatu, ali evo, rješenje postoji. On može penalizirati kamatu bankama preko 5%. Dakle, reći do 5% bankama kamate, nemate na tu kamatu nikakva opterećenja kao što sada nemaju. Da, pa destimulirati kamatu. Svaka kamata preko 5% državi ide 90%. I onda nije ih ograničio, ali ih je indirektno prisilio da budu na 5%. Dakle, on samo ima problem u realizaciji svojih ideja i u onome što mi svi znamo gdje je problem, ali on to na jedan vrlo nespretan način rješava i to se tako ne radi. On izaziva
On je ministar koji u ljudima izaziva najviše nesigurnosti, najviše bijesa, rekao bi čak, i najviše nesigurnosti. To nije dobro. Ministar financija mora biti jedna stabilna, razborita osoba koja ima viziju, plan razvoja, koja je spremna da sve novce koje Hrvati imaju u štednji, Hrvatska je jedina država u civiliziranom svijetu, rekao bi, a u Evropskoj uniji sigurno, čija je veća štednja na bankama fizičkih osoba nego što iznosi unutrašnji dug. Prema tome, to je podatak nad kojim bi se svaki ministar financija trebao zamisliti i pokušati nagovoriti te ljude, motivirati te ljude da te novce sa štednje upumpaju u gospodarske tokove. Naš ministar financija, nažalost, to nije u stanju. Gospodine Marušić, predsjednik Hrvatske vlade Zoran Milanović najavio je linearno smanjenje plaća u javnom sektoru za 3%. Ministar financija je nadopunio njegovu tu izjavu da to ide gotovo odmah, već od sljedećeg mjeseca. Time će se opet ide na štednju. I inače ta politika štednje, čini se da je Amerika i Evropska unija sve više napušta, barem jedan dobar dio zemalja, no kod nas je i dalje ta politika i ta doktrina štednje, što više i dalje nekakav ekonomski plan naše vlade i naših ministara. Najprije, dakle, pitanje kako komentirate ovo najavljeno smanjenje plaća od 3% u kompletnom javnom sektoru, osim učitelja i nastavnika, mislim u kojima su već smanjili plaće. Školama, da, pa onda se tu više ne može dirati, ali svima ostalima, uključivo i policajce i sve druge. Ja sam zadnja osoba koja bi branila javni sektor. Dakle, smatram da je prevelik, preglomazan, preskup i preneučinkovit, kažem. Ali ovu konkretnu odluku ne mogu podržati nikako iz jednostavnog razloga što naša administracija, što našu administraciju ipak čine živi ljudi. Dakle, ti ljudi su od krvi i mesa, imaju svoje familije i od toga žive. Smanjivanje plaća je najnepopularnija mjera koju u poduzetništvu, gospodarstvu, pa i u javnoj politici, u javnom sektoru možete donijeti. Ali što je bila opcija? Državni činovnik. Opcija je ono o čemu ja konkretno, i ne treba ga ni biti, i neće ga ni biti na ovaj način na koji ova vlada vodi gospodarsku politiku. Dakle, ja ću se zadržati na gospodarskoj politici, o drugome stvarno ne bi ti ja pričat. Gospodarska politika se definitivno ne vodi na ovaj način, vodi se na dijametralno suprotan način nego što naša vlada radi. Dakle, štednja je kontraproduktivna, o tome ja govorim godinu dana. Štednja vodi u daljnju recesiju, stagnaciju, depresiju i sve ono što vodi smanjenju. Pad proizvodnje i pad prihoda. Pad proizvodnje, pad potrošnje, pad prihoda kroz poreze, kroz plaće, kroz sve drugo. Dakle, država mora povući napokon crtu i reći 550 jedinica lokalne samouprave nama je previše, 25 županija je previše, ograničit ću se sad konkretno na Dalmaciju. Dalmacija je jedna županija, Dalmacija je 10 općina maksimalno, gradova. Sve ostala administracija nama siše novce kojih mi u finalu nemamo. Sad je ovo socijalistička, populistička politika. Svih 250 tisuća ljudi će zadržati radno mjesto, ali će raditi za kilo riže. Ja mislim da to nije u redu. Ja mislim da ljude treba osvijestiti, treba ih ako treba prekvalificirati, osloboditi razvoj gospodarstva, poduzetništva, da se višak te administracije povuče u gospodarstvo i poduzetništvo, a postojećim ljudima u administraciji, upravo suprotno nego što naša vlada radi, podignut plaću i za 40% ako treba, kako bi imali motiviranog činovnika, službenika, kako bi imali činovnika kojemu ne pada na pamet tražiti ili primiti mito jer ga je strah da će ostati bez dobrog i sigurnog posla, i da imamo zadovoljnog čovjeka kojem ako izrečete sankciju mjere smanjivanja plaće zbog njegove greške što se do sad nikad nije kod nas dogodilo, da ga je zbog toga strah. Prema tome, na taj način naša administracija bi bila mala, učinkovita i vrlo dobro plaćena. Takva država, takva Hrvatska ima budućnost u Europskoj uniji. Ovakva nema. Da.